čak devet svetih pravila za sve nove u kriptu a za vas koji ste stari devet pravila da ih ponovite tako da pozivam i jedne i druge ostanite do kraja vraćamo se za 9 sekundi Veliki pozdrav svima, dobro doći na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme na pravom ste mjestu i upravo sada ćete stisnuti tu negdje taj jedan jedini like i podržati ovaj video i naravno ako još niste postanite subscriber ovog kanala ako ste novi, dobro nam došli. pozivima večeras u 8.30 se vidimo u našem live streamu samo za Jumbo članove. Tako da ako niste Jumbo član kanala, pridružite nam se i tamo. Hvala vam lijepo što ste ovdje, ali morate znati ništa ovdje nije bilo, nije i neće financijski, niti kripto savjet, kripto tržište je rizično i sve što sam govorio, sve što govorim, sve što ću govoriti ovdje isključivo moje vlastito mišljenje i moj vlastiti stav sa kojim se vi nužno možete i ne morate slagati i zato ćemo krenuti korak po korak po meni da sam ja početnik što bi bilo važno kojih je to devet važnih važnih stavki stavka broj jedan ljudi naučite što je bitcoin naučite što je bitcoin ali ne sa dvije minute guglanja ne sa pet minuta guglanja Posvetite deset dana ako treba. Posvetite sate i sate i sate. Michael Saylor je rekao da mu se život okrenuo nakon sto sati. Sto sati edukacije o Bitcoinu. Da li ste vi spremni riskirati sto sati svog života da cijeli svoj život promijenite? Pazite koja rečenica. Ajde riskirajte, usudite se. Naučite što je Bitcoin. Literatura, knjige, predavanje, edukacija, znanje je dostupno. YouTube, sve živo, ali nemojte 5 minuta da vam neki trader govori e, To je novost budućnosti Ne, baš u materiju da uđete Da shvatite što je Bitcoin, kako je nastao Zašto je nastao, kako funkcionira Kako nastaje, tehničke stvari Dajte sebi malo Dajte si malo vremena Uzmite se vremena i naučite što je Bitcoin To je stavka broj 1 da uopće možete ući u ovaj svijet Stavka broj 2 By the way, ako vam je ova prva Ako se slažete, opalite like Stavka broj 2, ako ste novi na društvenim mrežama ćete dobivati razno razne poruke, razno razne ponude, javljat će vam se znani i neznani. Neka ćete dobiti poruku i sa kripto teme, misleći da je to kripto teme, nećete im shvatiti da je umjesto slova o netko stavio nulu, pa vi mislite da vam se obratio Jura osobno. Znači, kogod vam se ikad, igdje, ikada obrati prvi u kripto svijetu na društvenim mrežama, odmah blokirajte, brišite, banirajte, radi se o prevari. Nema druge šanse, nema idem ja vidjeti o čemu ćemo, nema. Nemate što komunicirati. Ko vam se obrati prvi, blokiraj, baniraj, briši i završavaj tu priču definitivno, znači kraj. Stavka broj 3. Ajmo na stavku broj 3. Prošle godine, 2023. skoro 70 kriptomjenjašnica je propalo. Vi kao početnik, vi ćete misliti da vi svoje kriptovalute kupujete pomoću neke aplikacije ili tamo na nekoj mjenjačnici ili nešto i mislite da je to vaše jer to stoji tamo. Ne. Morate naučiti važnu stavku u ovom kripto svijetu. Kriptovalute su vaše isključivo, isključivo onog trena. Ne kad ih kupite, nego onog trena kad ih prebacite na vaš vlastiti novčanik. Ako ste početnik u kripto svijetu, bilo bi dobro da imate svoj novčanik. Tangem trenutno ima 10% popusta ako koristite kod kripto teme, ali imate veliko tržište kripto novčanika, možete koristiti bilo koji kripto novčanik. Znači vi sada na C-u jedna od najvećih na svijetu, vi kupite neke kriptovalute na MEXCEU, platite to sa svojom Visa karticom, sve super, sve pet. Sve super, sve pet. Ako budete pratili malo duže ovaj kanal, onda ćete shvatiti da ovo ponavljam stalno. Sve super, sve pet. Nebitno. Kad ste kupili kriptovalute, šaljite ih na vaš novčanik. Neka ih na vašem novčaniku. Vi nikad ne znate šta se sutra može dogoditi. Može, pao je FTX, jedna od najvećih svjetskih mjenjašnica. Ljudi su ostali bez svega na neko vrijeme. Bio je, Cirkus je bio na tržištu. Neka vaši kriptovaluta na vašim novčanicima. Uh, još jedno važno pravilo, idemo na njega. Nemojte se zaduživati. Krediti, minusi. Uh, kamatari, ne daj Bože, uh, revolving kartice, Amerikani, nije bitno što. U kriptovalute kao početnik nikad, nikad, nikad nemojte ulagati novac koji ste do kojega ste došli kapital, do kojega ste došli posuđivanjem. U kriptovalute vi kao početnik trebate ulagati isključivo vaš vlastiti novac, višak vašeg novca koji vam neće trebati sutra, preko sutra ili za godinu ili za dvije godine. Novac koji vam neće biti neophodan ako vam sutra iskrsne neki važan trošak da vi morate tad prodati vaše kriptovalute. Ne taj novac. Isključivo viša kapitala za koji znate da vam dugo vremena neće trebati. Idemo na sljedeću stavku. Već smo spomenuli na, kod Bitcoina na početku, ali ću vam reći i dalje. Edukacija je jako važna. Svaki dan se educirajte, svaki dan updateajte sebe. Svaki dan kao početnik dajte sebi sat, dva, sat, dva, sat, dva dnevno. Edukacija, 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 edukacija je jako važna. Idemo dalje, ne upadajte u FOMO. Cijene su skočile, FOMO znači fearing of missing out, vaš strah da ste nešto propustili. Cijene su nečemu skočile gore, tržište je eksplodiralo i vas vata panika, ajme majko sve će otići gore bez mene i kupujete onda projekte koji su već napravili puta 2, puta 5, puta 10 i tako dalje, vi mislite da će on ići još i ne shvaćate da taj vaš puta i ako uhvatite da će biti nečih puta 20, tako da ne upadajte u FOMO. Idemo dalje, još jedna važna stavka ako ste početnik, nemojte tradati ljudi. Nikakav trading, nikakav leverage, vi ne znate gdje će ići tržište i taj ko vam govori da zna, pustite ga, ne slušajte nikoga. On da zna, bio bi milijunaš, ne bi bio tu da vama govori. Pustite, vi ne znate gdje će tržište ići, nemojte se kockati, nemojte se kladiti, radije uzmite vaš novac, idite u kazino, crveno crno, veće su vam šanse nego da kao početnik kažete idem ja sad se baviti leverage tradingom, sad ću ja zaraditi lovu, nećete, tako da sačuvajte vaš život. Vaš novac, vašu obitelj, vašu psihu, ne ulazite u trejdanje molim vas, lijepo. Ne upadajte u euforiju ako ste uložili u projekt, ovo je sljedeća stavka, ne upadajte u euforiju ako ste uložili u neki projekt i cijena mu je otišla gore, napravili ste puta tri, puta četiri i ako ste početnik, da niste zadovoljni na puta tri, puta četiri, vi mislite, iće još u nebo. Ljudi, najvažnija stvar, sveta stvar, ako ste uložili u neki projekt i on je jako krenuo gore, prodajte makar onaj dio koji ste uložili. Ako ste uložili 200 dolara, projekt je napravio puta 5, pa prodaj bar za 200 dolara. Barem da si vratio ulog, a onda kreni lagano u neku stepenastu prodaju pa počni vaditi lagano profite. Biće ti žao ako padne a početnik si, onda ćeš se razočarati, nisi osjetio prvi, prvi profit, nisi osjetio kako je prvi put prodati uzeti profit, nisi osjetio kako je to uložiti u nešto drugo, e, iz, minusa ćeš, iz plusa ćeš otići u minus, bit ćeš nezadovoljan i tako dalje. Tako da kad krene jako, vadi investiciju prvo van, a onda kreni uzimati stepenasto. Profite. Jedna od najvažnijih stvari je naravno www.cryptoteme.io, to je naš portal i vjerujem da ćete i tamo pratiti svakodnevno vijesti apsolutno svaki dan imamo nešto novoga, znači nismo samo na YouTube kanalu, nego smo i tamo. Zapratite nas na Facebooku, zapratite nas na svim društvenim mrežama, naravno učlanite se ovdje u kanal i onda možete sudjelovati i s nama u našim istraživanjima tržišta. Kada zajedno pretražujemo neke kripto projekte, zajedno kopamo neke s potencijalom, zajedno nešto njuškamo, tražimo, pretražujemo, tražimo nešto da otkrijemo nešto prije nego što su svi živi to saznali, pa da onda i mi uložimo na vrijeme i tako dalje. Uglavnom, ako vam se svidio ovaj video, evo poziv od srca, prokomentirajte ga stavite jedan jedini like i mi se vidimo uskoro već u idućem.